Sjeverni dio Nacionalnog parka Krka zbog svoje iskonske prirode i bogate kulturne i povijesne baštine od iznimnog je značaja. Javna ustanova Nacionalni park Krka taj prostor nastoji razvijati za aktivan boravak u prirodi, kako uređenjem pješačkih i biciklističkih staza, tako i znanstveno-edukativnim sadržajima i kulturnim programima. Eko kampus Krka bi preporučili svim našim posjetiteljima, a prvenstveno onim najmlađima. Zapravo za, kao cilj edukacije i interpretacije i prezentacije kulturne i povijesne prirodne baštine, cilj nam je najmlađe, od najmlađih krenuti i naučiti ih što je to priroda i na koji način je očuvati. I upravo je ovaj Eko kampus edukativno i volonterski centar, istraživački centar namijenjen djeci, namijenjen je djeci koja će posjećivati sa obiteljima i sa svojim osnovnim i srednjoškolskim učiteljima, ustanovama i gdje mogu provoditi i svoje nastavne aktivnosti. Eko kampus Krka u Puljanima namijenjen je zaljubljenicima u prirodu. Može se posjetiti tijekom cijele godine uz pratnju zaposlenika ili samostalno. Arheološka zbirka i hram prirode dio su sadržaja koji se nudi posjetiteljima, a tu je i laboratorij prirode namijenjen za edukaciju djece osnovnoškolskog uzrasta. Produženi vikend koji je pred nama izvrsna je prilika da posjetite ovaj biser u kolajni Nacionalnog parka Krka. Kroz cijeli mjesec svibanj osiguravamo 25% popusta na sve naše lokalitete na ulaz, a ulaznica za Eko kampus Krka u Puljanima iznosi 7,50 eura za odraslu osobu, odnosno 5,25 za djecu. S tim da ta cijena obuhvaća osim Eko kampusa Krka u Puljanima i razgledavanje lokaliteta Burnum, Slapa Manojlovac te manastira Krka. Razmišljamo, baš smo i u pripremi aktivnosti za lipanj kako bi našim posjetiteljima, pogotovo nakon završetka škole, nakon kojeg nam dolazi ponovo jedan produženi vikend, osigurali niz zanimljivosti i aktivnosti u parku. Užurban tempo života i napredak tehnologije kao da čovjeka otuđuju od prirode kojoj pripada. Sjeverni dio Nacionalnog parka Krka upravo zbog svoje iskonske prirode pravo je mjesto da se čovjek s njom opet poveže. Jedna povijesna priča koja čeka da bude ispričana, ali i prizori koji oduzimaju dah, ispunit će dušu svakom posjetitelju. U to se uvjerio i sam austro-ugarski car Franjo Josip I, koji je davne 1875. posjetio najviši Krkin slap Manojlovac, o čemu svjedoči i obnovljena spomen ploča na novo otvorenoj pješačkoj stazi. Preporučili bi svim koji, kad imamo slobodno vrijeme i obitelji sa djecom i prijatelji i poznanici, zaista provesti svoje slobodno vrijeme u Eko kampusu Puljanima i isto tako je mogu provesti i do 4 sata razgledavajući arheološku zbirku, prirodoslovnu zbirku, laboratorij prirode, a ukoliko su i volonteri ili su zainteresirani za volonterski rad, također se nama mogu javiti, u okviru ovog Eko kampusa možemo i to organizirati. Ja bih naglasila da je interesantna blizina Eko kampusa sa državnom cestom koja vodi od Gračaca preko Knina, da smo udaljeni samo, da Eko kampus udaljen samo 4 km od Knina i da se u jednodnevnom izletu može ili u đačkim ekskurzijama mogu se u programu povezivati obližnji gradovi Knin, Drniš i nizvodno prema Skradinu i Šibeniku. Osim pogleda na netaknutu prirodu, sjeverni dio Nacionalnog parka Krka nudi i pogled u neka davna vremena. U neposrednoj blizini Eko kampusa je i rimski vojni logor Burnum. Dobrodošli na posjet ovdje u Nacionalni park Krka. Trenutno se nalazimo u Eko kampusu, isto se zove Krka. Danas ćete tu vidjeti, trenutno smo u arheološkoj zbirci Burnum. Je li netko možda već bio na amfiteatru Burnum, ovdje nedaleko, ovdje 5 minuta?
Tijekom njegovog istraživanja pronađeni su brojni predmeti koji su izloženi u arheološkoj zbirci u sklopu Ekokampusa. Ekokampus Krka otvoren je u sklopu projekta Nepoznata Krka, skrivena blaga gornjeg i srednjeg toka. Riječ je o centru edukativnog karaktera. Svi su objekti povezani stazama i edukacijskim tablama, a uz interaktivne sprave za igru i učenje, sve to čini ovaj kampus idealnim odredištem za posjet s djecom. Za Nacionalni park Krka Eko kampus je od velikog značaja jer nam on otvara mogućnost da prezentiramo kompletnu prirodnu i kulturnu baštinu područja Nacionalnog parka, da provodimo edukativne programe, da surađujemo u znanstvenim istraživanjima sa visokoškolskim ustanovama, da surađujemo sa svim ljubiteljima prirode i aktivnog turizma i da se na taj način kroz sve te naše aktivnosti povežemo sa lokalnom zajednicom koja može također kroz naš rad i prezentirati svoje sadržaje i svoje proizvode. Thank you.